Ispričat ću vam kako je sve nastalo. Dan nije počeo dobro. Zamjerio sam se krivim ljudima i počeo bježati na jedino mjesto gdje sam siguran. U Klakar. Usput sam se poslužio i biciklom. Vozio sam kroz mnoga sela. Da bi konačno stigao do cilja. Bio sam preumoran, ali isplatilo se. Klakar je odisao životom. Stekao sam i nove prijatelje. Dobro, možda i ne tako nove. I dobio ideju.